bez ikakve sad predumišljaja krivoga. Bojite li se sportske inspekcije? Zašto? Nemamo što... Moram to pitati jer je stalno to negdje u zraku. I otvoreno. Okay. Sve u skladu sa pravilima i sa propisima koji jesu. Nemamo što ni skrivati ni ništa. Mi smo otvoreni svima i transparentno radimo. Sutra mogu doći u dragovoljac što i očekujemo da će se i pojaviti. Što je odlično sa potpisanim profesionalnim ugovorima? Članak 4 pravilnika o statusu igrača jasno definira ko su profesionalci. Ugovori je opisano da znači u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, odnosno u ligama kod nas, mogu igrati profesionalci, amateri, igrači sa stipendijskim ugovorom. U sljedećem članku, dozvoli, u sljedećem članku piše da se profesionalni igrači smatraju igrači koji imaju potpisan profesionalni i stipendijski ugovor. I tu stvar prestaje i sve je jasno. Uopće nije bitno koliko ugovora imamo. Jasno.